Na sajmu Ambijenta predstavila se tvrtka Fagus, asortimanom kvalitetnih i inovativnih proizvoda, premaza za dekoraciju, zaštitu, obnovu i održavanje drvenih površina u interijerima i eksterijerima, te dekorativnih premaza za podove i zidove renomiranih talijanskih proizvođača Renner Italia, Borma Wax, Ganicolor i Electa. Drvo je prirodna, obnovljiva sirovina koju upotrebljavamo pri izradi stolarije, podova, namještaja te različitih predmeta koji nam služe u svakodnevnoj upotrebi. Zbog svega navedenog, iznimno je važno zaštititi i pravilno održavati sve drvene površine naših životnih prostora, kako bi zadovoljili praktične, tehnološke i ekološke zahtjeve suvremenog načina života. Osnovana 1997. godine, tvrtka Fagus hrvatskom se tržištu predstavlja u dva poslovno-prodajna centra, Labincima i Velikoj Gorici. U ponudi tvrtke su boje i lakovi na bazi vode i otapala, ulja, voskovi, kozmetika za drvo, specijalni efekti te dekorativni premazi za podove i zidove. Nastali u najsuvremenijim laboratorijima kao rezultat rada svjetski priznatih stručnjaka, ove proizvode karakterizira smanjeni utjecaj na okoliš i ljudsko zdravlje, a koncipirani su da odgovore zahtjevima svakog klijenta, bez obzira govorimo li o profesionalcima ili u radi sam korisnicima. Bilo da se radi o interijerima ili eksterijerima, asortiman proizvoda tvrtke Fagus pravo je rješenje za drvo i prostor. Zaključak. Nedvojbeno je kako tvrtka Fagus pod sloganom Više za ostvaruje svoju misiju na zadovoljstvo brojnih korisnika i društva kao cjeline. Uz asortiman proizvoda koji predstavljaju kvalitetnu zaštitu i ističu prirodnu ljepotu drva, ekološku održivost te brojne reference, kao i podršku vodećih europskih proizvođača čiji je distributer na hrvatskom tržištu, kontinuirano upotpunjuje ponudu i predstavlja pouzdanog, kompetentnog partnera. Zbog svega navedenog, ne čudi veliko zanimanje posjetitelja Zagrebačkog sajma Ambijenta za ove proizvode koji uistinu oplemenjuju životne prostore.